kad smo danas bili u Međugorju u hotelu, onda me ljudi normalno pričaju, pruže ruku, pitaju kako. Ja kažem lijepo, u Zagrebu samo mogu doživjeti jugoslavenstvo, junaštvo, izdaju ovakvog i onakvog oblika, onda dođeš u Hercegovinu i napuniš sebe hrvatskom, osjećaš, a onda ti još za ručak serviraju uštipak. Pa zar može biti ljepše od toga? Dragi prijatelji, krenimo ovako. U Hrvatskoj je danas sve dozvoljeno. Možete raditi kako hoćete. Lagati, pričati gluposti, krasti, sve je to poželjno, pače unosno, završćete na naslovnicama, doživjeti svojih 5 minuta slave, ali jedino u Hrvatskom i što Hrvati ne smiju, a to je strateški misliti. Često se rabi riječ strateška strategija, ali ovi političari u Hrvatskoj, bez obzira koje provincijencije bilo, o tome pojma nemaju. Naime, strategija je najveći doseg mišljenja, razmišljanja. Ona prije svega gleda sveobuhvatnu, cjelinu, ali što je još važnije, gleda minimalno 30 godina unaprijed, a poželjno je 50. Ovaj dokument koji ćete se večeras vidjeti, znači kud mi Hrvati, dakle ja neću ovdje govoriti o Hrvatskom u smislu države, niti ovoga, nego je to Hrvati, mi jedini kao narod, ponuđeno je gdje bi mi trebali ići, da ne lutamo s tramputicama ovakvim i pronađima. Naime, dokument se zove, kao što ćete i vidjeti, Strateška polazišta za oslobađanje Hrvatske od unutarnje agresije. Pa sad ovako čini nešto agresije, odmah nas svira koji smo prošli Domovinski rat, da to mora biti oružana agresija. Međutim, nije. Mi danas živimo u informacijskom ratu, a kao svaki rat podrazumijeva neki oblik agresije. A da živimo u tom ratu, da nismo svjesni da smo u tom ratu. Naime, kad odete kući poslije ovoga, uključite bilo kakav kanal, bilo Hrvatske televizije ili neki drugi, onda smo izloženi informacijskom ratu, da mi to ne znamo. Naime, od 10 informacija koje slušate i koje vidite, primite, su 9 lažni ili polulažni, ove polulažne su još opasnije, tek jedna istina. Vjerodostojno. Pa da imate mehanizme po kojim će to prepoznati, a nema se, ne možete doći do njih. Dakle, mi živimo u jednom virtualnom svijetu, potpuno suprotnom onaj koji funkcionira i nas vrši agresija da mi toga nismo svjesni. I zato umni su ljudi davno prije nas rekli, definirajmo pojmove da bi mogli uopće razgovarati. Kod nas je problem da su svi u pravu, niko nije u pravu. Zašto? Jer ne definiramo pojmove i zato, evo što je to unutarnja agresija. Unutarnja agresija izobličenje nekog cjelovitog i održivog sustava u bitnim dijelovima ili u cjelini. Dakle, Hrvatska država, a posljedično tome i svi Hrvati kao narod, su jedan cjelovit i održiv sustav. Kroz povijest mi smo to dokazali. Ali mi smo danas ugroženi i u dijelovima i u cjelini. Posljedica te agresije unutarnje je blokada svih stvaralačkih snaga države Hrvatske i svog naroda. Danas su blokirane sve snage Hrvatske. Danas su blokirane sve stvaralačke snage države Hrvatske. Pa razumna strategija, ako hoće, što treba učiniti? Pomognite mi reći. Mora se osloboditi od toga, tako? Pa nema drugog izlaza. Da bi razumijevali stvari, nismo mi sami na svijetu. Ima velikih i moćnih. Veliki i moćnih igraju glavne igre. Mali ili malobrojni, ispravnije rečeno, kao što smo mi Hrvati, trebamo razumijevati te velike igre moćnih, da bi mogli za sebe pronaći neki prostor. To je najbolje razumijevao Tuđman i zato je stvorio Hrvatsku državu.
Danas mi živimo, kao što vidite ovdje, u novom preslagivanju geopolitičke karte Evrope. Mi danas živimo u vremenima koji su po mnogo čemu slična vremenima pred Prvi svjetski rat. Ja ovdje neću vam govoriti o cijelom preslagivanju geopolitičke karte svijeta. Za ovu strategiju je sasvim dostatno da se pokaže kako ti velikih moćni preslagivaju ili preslagivati će kartu jugoistoka Europe. I zato ovom prigodom pogledajte što je u strategijama velikih moćnih zacrtano da bi mi mogli napraviti svoju strategiju. Pa evo te strategije. Ovo je pred vama američka, točnije CIA. Oni Evropu godinama koje slijede vide 3 Evrope. Zapad Evropu ona je mrtva. Zapad Evropu ne mislite da više ima, jer ona se odegra čista. Američka strategija, pored te stare Europe, sama riječ stara Europa, vidi i novu Europu, katoličku Europu, koja se proteče od baltičkih zemalja do Jadrana. Estonija, Latvija, Litva, Poljska, Češka, Slovačka, Mađarska, Slovenija i Hrvatska, to je ta nova katolička Europa. Ako pogledate, sve te zemlje su članice NATO-a, sve su i članice Evropske unije, jedino Hrvatska nije. I stvar je u tome da najmoćniji žele Hrvatsku u Evropsku uniju. Pa mi ćemo morati ući, zato je pala slovenska vlada. Jer su se moćni srušili, jer su htjeli zaustaviti Hrvatsku. A što rade ovi izdajnici u Zagrebu? Onda oni da bi se naštetili Hrvatsko, daju Ljubljanskom banci Slovencima 3 milijarde eura. To vam je bit priče. Prema tome, dragi prijatelji, vide i ostalu pravoslavnu Europu. A evo vam sad karte kako to vide ruski geostratezi, isto to. Slična je američki pogled, sa malim, ajde recimo tako razlika. Ruski geostratezi vide nove države Europe, vide novu državu Kataloniju, novu državu Baskiju, vide muslimansku državu oko Marseille, vide podijeljenu Italiju na sever i jug, vide podijeljenu Bosnu i Hercegovinu između Srbije i Hrvatske, ali vide i veliku Albaniju kao supstituciju Tursko da im se nekako ulagodi za tim dijelom. Zašto to veliko radi? Zašto mi crtaju uopće ovakve radi? Jer tu ima nekog smisla? Ima. To veliki moćni rade iz nekoliko dva razloga. Velesile unaprijed naznačavaju svoj interes. Ništa ne postoji u geopolitici, geostrategiji osim interesa. I ne treba se niko od toga stiditi. Svaki od nas ima svoj osobni interes, ima svoj kao interes narod i kao država. To se mora jasno artikulirati, jasno naznačiti. Oni to obznanjuju jer taj prostor ne žele nadzirati, kako bi inače bili moćni i veliki. Drugi razlog zašto to čine, oni zaplašiti male i usmjeriti ih prema svojim planovima. Zato on to obznanjuju. E sada, ako je to tako, a jeste, onda evo vam karta tog cijeloga svijeta kojega je Bog stvorio i ova crta ovdje koja je direktrisa koju vidite ide od nas tamo do ovo sad što je Filipina, Koreje. Inače za tu crtu zasluža jedan Hrvat, Marko Polo, zove se Put svile. Moćni su rekli ko vlada ovom crtom ili oko te crte, još bolje rečeno, taj će vladati svijetom 21. stoljeća. Jer se tu nalaze 2/3 fosilnih goriva i 70% pričuva vode. Odnosno, da bi se tim vladalo prostorom mora se vladati ovim 3 vratima. Prva vrata, druga vrata i treća vrata Eurazije. Mi smo Hrvati na prvim vratima Eurazije od nas, počima pa sve do Izraela. Već je bitka za prva i druga tu. Sad se ovo što gledate Koreji voditi na treća vrata. Dakle, mi smo sami svojim potpuno u središtu svjetskih zbivanja. Ali mi moramo biti svjesni te činjenice. Nažalost, politika u Hrvatskoj nije svjesna te činjenice.
Zove se još i strategijska crna ruta. Iz ovoga nerazumijevanja nove geopolitičke karte svijeta, koja je u tijeku, koja će biti od 2000. godine, ili bolje rečeno 3. siječnja, i kad se došla na koalicijska vlast, pravi se jedna neoprostiva strateška greška, odbacuje se američko pokroviteljstvo i prihvaća britansko. Ne bi mi mogli izvesti Oluju da nije bilo politike Sjedinjenih Država. Nismo ni nam ništa planirali. Oni su poslije učili od nas. Ne mi od njih u vojnom smislu, ali su nam dali zeleno političko svjetlo da možemo ga izvesti. A to između ostaloga i zahvaljujući ministru Gojku Šušku. Odbacivši američko pokroviteljstvo, prihvatilo se britansko, a koja nikada ne želi niti će pristati na samostalnu hrvatsku državu. Lord Peter Carrington je pustio Miloševića rekavši mu brzo i bez mnogo proizvodnja krvi. I naravno, prihvativši britansko pokroviteljstvo, koji žele promijeniti karakter rata, da nema srpskog agresora, jer on uvijek igra njihovu kartu, dogodilo se ovo sve što se dogodilo, suđenje u kavu, pa i ova šestorica Hrvata koju sad očekujemo presudu. Tada, kada ste pogrešno izabrali strateškog partnera, dakle svog neprijatelja da vam bude prijatelj, onda su se pojavili raznorazni ucjenjivači Hrvatske. Mi od 2000. godine imamo ucjenjivača Hrvatske. Oni su redom briselska birokracija, bjelosvjetski financijski mešetari, slovenski kompleks otvorenog mora, talijanski boj za istočnu obalu Jadrana, srpsko velikodržavlje i bošnjački zaborav. To su ucjenjivači Hrvatske, pa ne može ta država živjeti na pravi način. Da bi se riješilo još dalje razumijeti. 2006. godine ovaj čovjek, kao što je napisano, John Reed, inače ministar obrane Ujedinjenog kraljevstva, jasno je obznanio da ratovi za pitku vodu počinaju za 20 godina. I da se Ujedinjeno kraljevstvo priprema za te ratove, dakle to je prije 7 godina, oni su spremni. Oni su spremni. Zašto to pričamo priču? I kako je važna, pa će izuzetno važna. Naime, Hrvatska je po mnogo čemu posebna država. Hrvatska je jedina država na svijetu koja ima plave granice, a da nije more, da nije otočka zemlja. Plave granice je more. Jedina država na svijetu koje su granice plave, a da nije more. Dunav, Sava, Una. Drava, Mura, Drava, Dunav, Sava i Una. I naravno Jadran. Hrvatska je po količini pitke vode, zapamtite ovo, od njima mladi, 4. zemlja u Europi, a po kakvoći kvaliteti na prvom mjestu. Hrvatska, a vi mladi tamo zapamtite, da se između nas gdje obitavaju Hrvati, od Gorskoga Kotara, Velebita, Dinarida, Hercegovine, Lašvarske doline, na dubinama od 50 do 250 metara, to je ismjereno još 1997. godine, nalazi najveći pacijent pitke vode u Europi. Samo od toga da sačuvamo našim pokoljenjima i punima imamo čega živjeti. A oni nam hoće to. To je bit priče. To su te strateške investicije. Dakle, hrvatske granice su plave. A što oni rade? Pogledajte njihove sintagme, njihove izričaje. Kažu ovako, Hrvatska je mala zemlja za toliko more. Naše more je preveliko, prema tome ne treba nam uzeti. Šta će Hrvatima more? Pa Slovenci će more, pa Muslimani hoće more, pa Srbi hoće more, pa ne znam kogu, Italijani i tako dalje. Druga njihova postavka je ova. Izvori pitke vode su predragocjeni da pripadaju samo jednome narodu. Dakle, predragocjeni da pripadaju nama Hrvatima. Prema tome moraju nam oduzeti. Vidite kako se strategije postavljaju. A odgovor na ovo je
Štokholmska deklaracija iz 1972. godine. Naime, čitam, u toj deklaraciji je zapisano: zemaljske prirodne resurse, uključujući zrak, vodu, biljni i životinjski svijet, štititi u korist sadašnjih i budućih naraštaja. Mi, jedini Hrvati, imamo pravo proglasiti državu Hrvatskom ekološkim dobrom, cijelu Hrvatsku. A onda ćemo se drugčije ponašati. Još nešto. Jedina smo zemlja na svijetu. U mnogih se može opisati kružnica oko svake države, bez obzira kakvog oblika bio. I središte te opisane kružnice uvijek je na ozemlju ili akvatoriju te države. Ima jedna jedina država na svijetu koja je opisana kružnica koja nije nanesen njezinom ozemlju, nego na ozemlju druge države. To je Hrvatska. Znate gdje je to središte? Kupres. Nije Kupres. Slučajno, dragi moji Hercegovci. Ništa nije slučajno se ne događa. Dakle, mi imamo pravo proglasiti Hrvatsku dobro. Iz ovih geopolitičkih preslagivanja i ovih geopolitičkih igara, evo strategija što nudi za nas i za naše naraštaje da to provedemo. 3 su zadaće, a vi kad ih pročitamo ćete odobriti ih ili ih nećete odobriti. To stavlja vama pred savjest vašu. Pa evo tih zadaća. Dakle, zadaće prioriteta za Hrvatsku u geopolitičkim preslagivanjima svijetu su ova. Prva, poželjno da strateški partneri nam budu Sjedinjene Američke Države, Njemačka i Izrael, te Rusija u novoj evangelizaciji Europe. Jeste li vi za tu zadaću? Druga, proglašenje cijeli Hrvatske ekološkim dobrom, a gospodarenje njime pretežito, da se ne kaže isključivo, mora biti u rukama hrvatskog naroda i hrvatskih državljana. Treća zadaća, očuvanje nacionalnog identiteta temeljenog na kršćanskim vrijednotama. Idemo u drugi dio strategije. Sad ćete vidjeti da susjedi imaju strategije. Pažljivo je poslušajte, bar prve 2. Idemo redom.